Poštovani gledatelji, dobra vam večer, počinje Dnevnik. Ostanite s nama. Jutros nešto prije 8 sati zabilježen je umjeren potres s epicentrom kod Petrinje. Magnituda potresa iznosila je 3,2 prema Richteru. U Sisačko-moslavačkoj županiji bilježe veliki skok novo zaraženih koronavirusom. Nakon jučerašnjih 36, danas je 100 novo oboljelih. Najviše ih je s područja Siska i Petrinje. Hrvatska danas broji 980 novih slučajeva. Županja i stanovnici Županjske Posavine nisu zaboravili pomoć dobrih ljudi u vremenu katastrofalne poplave 2014. A sada oni pomažu onima kojima je pomoć najpotrebnija. Nakon katastrofalnog potresa grad Županja nije dvojio. Pomogao je financijskim sredstvima, a sada i opremom. Kao i prethodnih, grad Vukovar je i za ovu školsku, odnosno akademsku godinu, donio odluku o stipendiranju vukovarskih studenata i učenika. Danas uručeni i ugovori. Predsjednik drvnog klastera Slavonski hrast Josip Faletar potpisao je u Zagrebu ugovor o dodjeli bespovratnih sredstava za evropski projekt Jačanje kapaciteta drvnog klastera Slavonski hrast za popularizaciju STEM-a, vrijedan 1.717.000 kuna. Jutro su u 7 sati i 46 minuta seizmografi i seizmološke službe Republike Hrvatske zabilježili su umjeren potres s epicentrom kod Petrinje. Magnituda potresa iznosila je 3,2 prema Richteru, objavila je seizmološka služba. Inače, prema pisanju današnjeg Večernjeg lista, preliminarni iznos šteta od potresa na Banovini na prometnoj, elektroenergetskoj i vodnoj infrastrukturi dosežu čak 470 milijuna kuna. Najveće štete od potresa pretrpjela je elektrodistribucijska mreža HEP-a. U HEP-u kažu da procjena štete od potresa na njihovoj distribucijskoj mreži iznosi oko 200 milijuna kuna i da će se točni iznos štete moći utvrditi detaljnom snimkom stanja svake pojedine trafostanice. U potresu je uništeno ili teško oštećeno 238 trafostanica. Županja i stanovnici Županjske Posavine ne zaboravljaju pomoć dobrih ljudi u vremenu katastrofalne poplave 2014. kada je nabujala Sava odnijela ljudski život, potopila kuće i dvorišta, potjerala ljude iz svojih domova, ugrozila gospodarstvo i poljoprivredu. Gotovo 7 godina od te prirodne katastrofe središnju Hrvatsku pogodio je razoran potres. Uništio je na tisuće objekata, kuća, škola, kulturnih, društvenih, gospodarskih i drugih objekata. Cijela Hrvatska je priskočila u pomoć ljudima Banovine, od pojedinaca, udruga, institucija, županija, gradova i općina. Grad Županja nije dvojio, pomogao je financijskim sredstvima, a sada i opremom. Nema županije i grada u zemlji koji se nisu uključili u pomoć stanovnicima na potresom pogođenom području. Brzinom svjetlosti se iz županijskih i gradskih blagajni uplaćivao novac na račune gradova pogođenih potresom i Županja je alarmantno pritekla u pomoć sa 10.000 kuna. Simbolično, ali od srca, kaže gradonačelnik Miličević. Mi smo se ono uključili i financijski u prvome mahu, nakon simbolično, no međutim, kako vrijeme odmiče, u dogovoru sa udrugama sa Crvenim križom zauzeli smo stav da ćemo pomoć distribuirati organizirano. U prvim je danima grad Županja posredstvom gradskog društva Crvenog križa na područje Sisačko-moslavačke županije poslao donaciju šećera i brašna, a da je u svakome zlu nešto i dobroga, svjedoči i plan aktivacije domaćih gospodarskih snaga koji će izraditi namještaj obiteljima iz Petrinje, čiji su domovi uništeni u potresu. Već smo najavili da ćemo 7 obitelji opremiti sa namještajem negdje cirka 200.000 kuna, a kad dođe vrijeme, također razgovaramo da pošaljemo i šleper brašna i šleper šećera i čak razgovaramo da ljudima koji se bave poljoprivredom, koji imaju stoku, da pošaljemo stočne hrane. Znači, pomoć sa ove strane neće stati,
I udruge grada su priskočile u pomoć, kako i ne bi kada su na njihovim računima ostala sredstva koja zbog pandemije koronavirusa nisu utrošili na svoje aktivnosti, stoga su ih preusmjerili s ciljem humanitarne pomoći. Jedna od njih je udruga dragovoljaca Domovinskog rata grada Županje i njezinih 40 članova. Terena smo dobili informaciju, to smo čekali. Znači čekali smo nakon što se nakon 4-5 dana prikupilo dosta pomoći, stiglo je svega. I kad su nam stigle informacije da se dovoze iste stvari, a da fale neke druge, imali smo točnu informaciju. Mi smo se pojavili u gradu i sa gradonačelnikom popričali da bi uz potporu grada mi prikupljali. Stoga su dragovoljci Domovinskog rata uz pomoć građana Županje koji su objeručke prihvatili poziv za sudjelovanje u prikupljanju humanitarne pomoći, prikupili ciljanu pomoć u prehrambenim i higijenskim potrepštinama i drugom. S obzirom na tamošnje loše vremenske uvjete, trenutno je najveća potreba za čizmama, radnim odijelima i rukavicama, što su Županjci realizirali. Upravo mi sad i ovo treba. Onda ćemo usput sad i ovo povest, i ova donacija od grada, i donacija ona ta financijska. S njom ćemo mi kupiti ono što je isto potrebito tamo za Petrinju i Sisak, a to su peći, znači grijalice, znači bit će kuhala za vodu i male grijalice i šta ja znam. Uglavnom, te stvari isto su jako potrebne tamo. Ciljana pomoć i Županje ide prema prijateljskoj udruzi u Sisak, čiji članovi točno znaju kojim je obiteljima iz okolice Siska ova donacija najpotrebnija. Uvijek smo najjači kad smo pred zidom. Evo, to je istina. Ovim putem bi se htio zahvaliti gradonačelniku gradu Županje i svim građanima Županje koji su nam pomogli, svim sponzorima koji će voziti ovu pomoć, koji će nam još uz to donirati. Znači, gdje god smo nešto kupili ili smo uzeli, ljudi su nam još toliko donirali. Ja sam siguran i nadam se da ćemo se svi uključiti, pogotovo lokalne zajednice. I mom kolegi gradonačelniku želim puno strpljenja, puno volje da ljudima pomogne. Pomoć stanovnicima Banovine bit će i dalje potrebna, osobito dok nestrpljivo čekaju početak izgradnje domova i sigurnijeg krova nad glavom. U Sisačko-moslavačkoj županiji bilježe veliki skok novo zaraženih koronavirusom. Nakon jučerašnjih 36, danas je 100 novoboljelih. Najviše ih je s područja Siska i Petrinje. Ukupno je u cijeloj Hrvatskoj u posljednjih 24 sata zabilježeno 980 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Više u pregledu vijesti. Broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj danas je ukupno 5210. Više od 1900 pacijenata je na bolničkom liječenju, od toga na respiratoru 176 pacijenata. Preminulo je 45 osoba, izvijestili su iz Nacionalnog kriznog stožera. Od ukupno testirane 303 osobe u Vukovarsko-srijemskoj županiji u posljednja 24 sata pozitivan nalaz na COVID-19 ima 37 osoba, od čega je 30 pozitivnih na PCR testiranju, a 7 na brzom antigenom testu. Preminula je jedna osoba, izvijestili su iz županijskog stožera. Od početka epidemije ukupan broj oboljelih osoba je 8069. Od tog broja više od 7700 osoba je izliječeno, a ukupno je preminulo 170 osoba. Zbog težih posljedica bolesti uzrokovane koronavirusom, trenutno su u Vinkovačkoj i Vukovarskoj bolnici hospitalizirane 54 osobe. Policijski službenici su za 14 stolova ispred ugostiteljskog objekta na Trgu bana Josipa Šokčevića u Vinkovcima zatekli ukupno 31 osobu, koje su se nakon upozorenja policijskih službenika razišle. Zbog navedenog prekršaja i nepoštivanja odluke Nacionalnog stožera civilne zaštite o nužnim epidemiološkim mjerama kojima se između ostaloga ograničavaju okupljanja, policijski službenici su protiv pravne osobe za ugostiteljstvo, usluge i trgovinu u Vinkovcima podnijeli optužni prijedlog zbog počinjenog prekršaja i zakona o zaštiti pučanstva od zaraznih bolesti. Inače, u posljednja 24 sata policija je provela 159 nadzora pridržavanja mjera.
Noćas prilikom kontrole na graničnom prijelazu Bajakovo, policijski službenici za graničnu kontrolu su u provjerom vjerodostojnosti utvrdili dva krivotvorena nalaza PCR testa na COVID-19. Naime, 63-godišnjak i 28-godišnjak s prijavljenim prebivalištem na području Karlovačke županije, a koji borave u Srbiji zbog zaposlenja, te imaju prijavljen privremeni odlazak iz Republike Hrvatske, pri ulaznoj graničnoj kontroli policijskim službenicima su predočili krivotvorene obrasce negativnog PCR testa Instituta za javno zdravlje Srbije kako im se ne bi odredila mjera samoizolacije u Hrvatskoj. Osumnjičeni su uhićeni radi provođenja kriminalističkog istraživanja i protiv njih su podnesene kaznene prijave. Kao i prethodnih, grad Vukovar je i za ovu školsku, odnosno akademsku godinu, donio odluku o stipendiranju vukovarskih studenata i učenika. Podsjetimo, gradska uprava od prošle godine stipendira i učenike deficitarnih zanimanja. Ugovori o stipendiranju potpisani su danas, a za ovu akademsku, odnosno školsku godinu, dodijeljeno je 214 stipendija. Kristina Kovačić uspješna je vukovarska studentica 5. godine psihologije. Studira na Hrvatskom katoličkom sveučilištu u Zagrebu. Jedna je od 214 vukovarskih stipendista. Kako je u našoj županiji psiholog jedno od deficitarnih zanimanja, tako je iznos stipendije nešto veći, 1000 kuna. Meni osobno to puno znači, pogotovo sad trenutno jer se ne može baš toliko naći studentskih poslova, pa je vrlo važno da studenti iskoriste stipendiju koliko mogu. Imati svoj novac u džepu, govori Kristina, uvelike rasterećuje i obiteljski budžet, a tada je lakše raditi i planove za budućnost. Moje ambicije su da ostanem ovdje u Vukovaru ili barem u Hrvatskoj, ako već u Vukovaru ne bude bilo moguće, ali toplo preporučam svima našim mladima i studentima i učenicima da ostanu koliko god to mogu. A u Vukovaru planira ostati i Filip. Upisao je prvu godinu na Građevinskom fakultetu u Osijeku i na radost roditelja plan mu je nastaviti obiteljsku tradiciju. Jako mi je drago što sam odlučio slijediti njihove put, znači građevine, i što ću završiti to. S obzirom da studentski život za studente koji se ne obrazuju u svome gradu nije financijski lako razdoblje, novčana potpora itekako dobro dođe. A dobro će doći i Mateju, koji je na završnoj godini za medicinskog tehničara opće njege, kojemu je plan nastaviti svoje obrazovanje na studiju sestrinstva. Naravno da mi znači stipendija, definitivno pomaže kućnom budžetu. U proračunu grada Vukovara za isplatu stipendija osigurano je 1.600.000 kuna. Iz grada su posebno ponosni što je u odnosu na proteklu akademsku godinu 50 studenata više kojima je stipendija dodijeljena. 80 studenata dobit će po 1.000 kuna stipendije za deficitarna zanimanja, 93 studenta ostalih zvanja po 500 kuna, a 41 stipendija uložiti će se za učenike srednjih škola, prve i viših godina za deficitarna zanimanja, a iznos te stipendije je 400 kuna. U toj brojci je 41 zapravo učenik deficitarnih zanimanja srednje škole, sve ostalo su znači studenti, od kojih je njih 80 ide po najvišim stipendijama od 1000 kuna kroz 10 mjesečnih rata. Važna sredstva su i sredstva sponzora. Ove godine u sponzorsku kasicu prikupljeno je 276.500 kuna. Ono što je ključno je zapravo da grad Vukovar u suradnji naravno i sa gradovima, sponzorima koji sudjeluju sa nama u ovom programu iz godine u godinu zapravo pruža sigurnost studiranja studentima i učenicima s područja grada Vukovara. Na taj način se ulaže u perspektivu grada i nadaju se na temelju uspješnih ishoda studiranja da će ti studenti doći nazad u Vukovar kako bi se ovdje zaposlili, započeli svoje profesionalne karijere, ali i osnovali svoje obitelji, optimističan je Penava.
Predsjednik drvnog klastera Slavonski hrast Josip Faletar potpisao je u Zagrebu ugovor o dodjeli bespovratnih sredstava za projekt jačanje kapaciteta drvnog klastera Slavonski hrast za popularizaciju STEM-a. Vrijednost projekta Wood for STEM je 1.717.000 kuna, a 100% će biti financirani iz Europskog socijalnog fonda kroz operativni program Učinkoviti ljudski potencijali 2014-2020. Nositelj projekta je drvni klaster Slavonski hrast. Partneri na projektu su Šumarski fakultet Sveučilišta iz Zagreba i Drvodjelsko-tehnička škola Vinkovci, a projektni prijedlog izradio je Centar kompetencija. Projekt je usmjeren na popularizaciju biotehničkih znanosti kroz uključivo i ciljano podizanje svijesti o važnosti šumarstva i drvne tehnologije kao područja STEM-a. Projektom će se kroz 24 mjeseca provesti 50 interaktivnih i kreativnih radionica, igraonica s djecom u vrtićima, osnovnim i srednjim školama, te u općinama i gradovima u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Oaza. Osnažene, aktivne, zaposlene i ambiciozne. U općini Vrpolje kroz ovaj projekt trenutno su zaposlene 73 žene. Traje 30 mjeseci, a usmjeren je na zapošljavanje žena u nepovoljnom položaju na tržištu rada. Omogućen im je i tečaj za zanimanje računalnog operatera, a ujedno je projektom osigurana pomoć za 333 starije i nemoćne osobe. U suradnji s partnerima projekt Oaza provodi se na području lokalne akcije grupe Slavonska ravnica. Za mnoge pripadnice skupine teško zapošljivih i dugotrajno nezaposlenih žena dobiti posao bilo je gotovo nemoguće, no zahvaljujući projektu Oaza ostvarile su taj dugo očekivani san. Prvotno je u planu bilo zaposliti njih 55, no s vremenom je broj rastao. Mi smo kroz provedbu našeg projekta imali dva puta dodatna zapošljavanja radnica kroz određene uštede u samom projektu. Prošle godine u drugom mjesecu smo tako zaposlili dodatnih 5 radnica, te smo u 10. mjesecu 2020. godine zaposlili još 13 novih radnica, tako da je sada trenutno u projektu Oaza zaposleno 73 radnice. Cilj je unaprijediti njihov radni potencijal kroz zapošljavanje u lokalnoj zajednici i omogućiti im da postanu osnažene, aktivne, zaposlene i ambiciozne žene. Projektom Oaza je omogućeno našim radnicama, zaposlenicama kao prvo i radno iskustvo, omogućen im je prihod koji će im ublažiti rizik siromaštva, a evo i sama ova edukacija koja im je omogućila stjecanje novog i znanja i konkurencije na tržištu rada. S druge strane, korisnici ovog projekta, stari i nemoćni koji su često prepušteni sami sebi u nemogućnosti samostalnog odlaska liječniku, u trgovinu, na tržnicu, dobili su priliku postati krajnji korisnici projekta Oaza, pokrenutog na području 11 općina lokalne akcijske grupe Slavonska ravnica u suradnji s partnerima Centrom za socijalnu skrb Slavonski Brod i Hrvatskim zavodom za zapošljavanje Slavonski Brod. Korisnici su jako zadovoljni, pogotovo koji su sami, koji nemaju nikoga svoga u blizini. Znači, radnice su te koje dolaze im i prve otvaraju vrata. Korisnicima, kojih je trenutno 333, najbitnije je da imaju s kime porazgovarati. S obzirom na to da ih je većina bolesna u samačkim domaćinstvima ili žive u izoliranim područjima, a dobijaju i redovne mjesečne pakete kućanskih i higijenskih potrepština u vrijednosti do 200 kuna po krajnjem korisniku. U paket ulaze potrepštine za čišćenje, kao što je sredstvo za čišćenje, stakla za pranje suđa, za čišćenje sanitarija, krpe, spužvice i higijenske potrepštine, kao što su šampon, gel za tuširanje, vlažne maramice, toaletni papir. I oni su jako zadovoljni i zahvalni na tome. Sve aktivnosti, pa tako i druženja koja korisnicima iznimno znače, provode se obzirom na trenutnu epidemiološku situaciju prema uputama za siguran rad. Naravno, u ovim sad situacijama koronavirusa ta druženja su svedena na minimum. No evo, ipak i rad u cijeloj toj situaciji koronavirusa se nastavio. Naše radnice su dobile svu potrebnu zaštitnu opremu, kao što su jednokratne maske za lice, jednokratne rukavice te dezinfekcijska sredstva.
Projekt Oaza vrijedan je gotovo 9 855 000 kuna, a u 100%-nom iznosu financiran je sredstvima Europskog socijalnog fonda kroz operativni program Učinkoviti ljudski potencijali, a kroz projekt je predviđena i edukacija radnica u trajanju 3 mjeseca koja obuhvaća teoretski dio i vježbe u 140 nastavnih sati. 40 radnica je prošlo edukaciju i obrazovanje za računalnog operatera na računalu, izvođenje verificiranog programa obrazovanja i osposobljavanja za poslove računalnog operatera je provodilo Pučko otvoreno učilište Libar iz Slavonskog Broda. Projekt traje 30 mjeseci, a završava 14. lipnja 2021. godine. A kako nam kažu iz općine Vrpolje, svi sudionici projekta nadaju se njegovu nastavku. Bilo je ovo sve u Dnevniku. Podsjećamo još na najvažnije vijesti dana. Jutros nešto prije 8 sati zabilježen je umjeren potres s epicentrom kod Petrinje. Magnituda potresa iznosila je 3,2 prema Richteru. U Sisačko-moslavačkoj županiji bilježe veliki skok novozaraženih koronavirusom. Nakon jučerašnjih 36, danas je 100 novooboljelih. Najviše ih je s područja Siska i Petrinje. Hrvatska danas broji 980 novih slučajeva. Županja i stanovnici Županjske Posavine nisu zaboravili pomoć dobrih ljudi u vremenu katastrofalne poplave 2014. A sada oni pomažu onima kojima je pomoć najpotrebnija. Nakon katastrofalnog potresa grad Županja nije dvojio. Pomogao je financijskim sredstvima, a sada i opremom. Kao i prethodnih, grad Vukovar je i za ovu školsku, odnosno akademsku godinu, donio odluku o stipendiranju vukovarskih studenata i učenika. Danas uručeni i ugovori. Predsjednik drvnog klastera Slavonski Hrast Josip Faletar potpisao je u Zagrebu ugovor o dodjeli bespovratnih sredstava za europski projekt Jačanje kapaciteta drvnog klastera Slavonski Hrast za popularizaciju STEM-a vrijedan 1 milijun 717 tisuća kuna. Hvala što ste i večeras bili s nama. Ostanite i u nastavku večeri uz naš program. Doviđenja.